veselim se novoj izbornoj utakmici, to mi nije strano. Smatram da energijom, znanjem, iskustvom, dakle, mogu voditi SDP do pobjede, SDP prvi, a ne drugi. Hvala. Ispričavam se. I naravno čestitam svim kandidatima na fer i muškoj borbi i na ženskoj borbi u prvom krugu i želim vam puno uspjeha. U SDP-ovom kišobranu ima mjesta za sve. Hvala. Može još samo poruka vašem protukandidatu za sad ovaj tjedan kampanje i drugi? Nemam nikakvu poruku. Dakle, veselim se razmjeni ideja, mišljenja, veselim se kako da SDP bude bolji, kako da SDP bude prva, a ne druga politička stranka u Hrvatskoj. Poruka biračima koji nisu izašli u prvom krugu? Pa vjerujem da će veći broj naših članica i članova izaći u drugom krugu i vjerujem u svoju pobjedu. Hvala.